U jednom od prirodnim ljepotama najbogatijih kutaka planeta Zemlje, svoj dom pronašao je narod Taj. Zemlja osmijeha, kako su je prozvali njezini stanovnici, njih više od 60 milijuna, smjestila se u srcu jugoistočne Azije. Povijest naroda Taj na ovim prostorima počinje padom utjecaja Kmerskog imperija Angkor Vata i uspostavom prvog Taj kraljevstva, poznatog pod nazivom Sukhothai. Novo kraljevstvo bilo je i novi početak za narod Taj. Naime, Taj su kraljevstvo nazvali Zora sreće. Vizurom grada Sukhothaija dominiraju građevine koje Tajlanđani nazivaju Chedi. Chedi je dio budističkog hrama Vata. Izgledi i motiv Vata provlače se kroz cijelu tajlandsku povijest, te su prisutni u arhitekturi, umjetnosti i kulturi. Vat je simbol uzvišenosti, produhovljenosti i razvoja. Gospodarstvo, znanost i kultura počeli su napredovati velikim koracima. Za vrijeme trećeg kralja Ramkamahenga, poznatije kao Rama Hrabri, kraljevstvo Sukhothai doživljava snažan uzlet. Ramkamheng je zaslužan za uspostavu pisma naroda Taj, a uvodi i Theravada budizam kao državnu religiju. Istovremeno utemeljuje i sudstvo, uvodeći gong pravde. Naime, svaki stanovnik kraljevstva mogao je zatražiti kraljev sud, udarajući u gong koji se nalazio na ulazu u palaču. Tim činovima nepovratno je usmjerio narod Taj i njegov razvoj u smjeru napretka. Sukhothai Taj su počeli istraživati i razvijati vlastito tumačenje politike, kulture i života. Takvo tumačenje zasnovano na Theravada budizmu počelo se širiti cijelim kraljevstvom i velikim je dijelom preživjelo do današnjih vremena. Pedeseta kilometara sjevernije od prijestolnice kraljevstva razvio se i njegov blizanac, grad Sisačanalaji. Građevine, njihov raspored i duh koji njime vlada, u potpunosti nalikuju Sukhothaiju. Wat Chang Lom, hram stajačeg slona, nalazi se u samom središtu povijesnog parka. Osnova hrama sastoji se od 39 skulptura slonova, čija je posebnost stajači stav, za razliku od ostalih hramova, gdje su slonovi prikazani u sjedećem položaju. Sam hram arhitektonskim elementima odiše duhom Theravada budizma, a njegova izgradnja prema želji velikog kralja Ramkamhenga trajala više od 6 godina. Članovi njegove obitelji vladaju u Sisačanalaju, a jedan je od najutjecajnijih vladara u 14. stoljeću bio Li Tai, u čije vrijeme obnovljeno i izgrađeno nekoliko novih hramova. Najbitnija karakteristika hrama je Chedi, središnji toranj, koji pripada stilu uvezenom sa Šrilanke.
Ta nam činjenica pokazuje put dolaska budizma u kraljevstvo Sukhothai. Sisachanalai je bio vrlo važan gospodarski centar cijelog kraljevstva. Naime, ovdje se nalazilo središte proizvodnje, u to doba vrlo cijenjene Savankalok keramike. Ostatke te keramike arheolozi danas pronalaze na cijelom području jugoistočne Azije. Motivi koji su prevladavali na Savankalok keramici prepoznatljivi su i na prozorima starih hramova. Sukhothai kraljevstvo Zore sreće trajalo je gotovo 200 godina do 1378. i današnjim Tajlanđanima predstavlja vrhunac briljantnosti Taj civilizacije. Tri sata vožnje prema sjeverozapadu dovode nas do mjesta Lampun. U Lampunu, u obližnjem aeroklubu, može se iznajmiti avion s kojim je moguće doseći zabačene dijelove sjeverozapada Tajlanda. Tamo se usred džungle nalazi područje na kojemu prebiva narod Karena, a jedan njihov dio je poznati kao narod dugovratih. Narod Karena je danas najveća manjina unutar Tajlanda, a njegov veći dio živi u Mijanmaru. Poznati su kao veliki borci, što su i dokazali u Drugom svjetskom ratu. No naziv dugovrati nisu dobili zbog svojih vojnih umijeća, nego zahvaljujući zanimljivoj značajci ženske populacije jednog dijela naroda koji živi na Tajlandu. Put do Karena vodi u samu granicu s Mijanmarom, nekadašnjom Burmom. To je područje prošarano brojnim rižinim poljima, pa ne čudi da se jedno od prvih manjih kraljevstava na ovom prostoru i zvalo kraljevstvo Lana, odnosno kraljevstvo milijun rižinih polja. Bilo je čuveno po svome bogatstvu, koje je dolazilo od uzgoja i trgovine rižom. Tajlanđani su samu kulturu uzgajanja riže naučili od Kineza. Autohtono stanovništvo iznimno je dobro znalo iskoristiti naplavljivanje rijeka, te dobiti i do 3 žetve riže godišnje, što je nesumnjivo pogodovalo razvoju regije. Kako je već rečeno, na samoj granici s današnjim Mijanmarom, nekadašnjom Burmom, prebiva narod Karena. Kareni su razvili svoju posebnu kulturu, a nama najegzotičnija pojavnost u toj kulturi je običaj ukrašavanja žena. Autohtona tradicija je i danas vidljiva u njihovom svakodnevnom životu. Ljepota žena u tom se plemenu mjeri prema dužini vrata. Kako bi imale naizgled što duži vrat, žene se, još u djevojačkom dobu, počinju ukrašavati prstenovima na vratu. Otuda i dolazi naziv po kojem su poznati – dugovrati. Slažući jedan po jedan prsten sve više deformiraju kosti ispod vrata, te na taj način postupno produžuju vratove. Rezultat tog postupka je, prema estetskim mjerilima dugovratih, vrhunska ženska ljepota. U svakom slučaju, egzotika je, za nas zapadnjake, ovdje vrlo izražena i sve prisutna. Veliko kraljevstvo Sukhothaia, usprkos svojoj veličini i snazi, a zbog dinastičkih borbi tijekom 14. stoljeća, počelo je propadati. No tu nije kraj veličanstvene povijesti naroda Taji. Naime, južno od starog kraljevstva počela se rađati nova snaga, pokrenuta duhom budizma. No za razliku od Sukhothaia vladara, vladari nove snage na jugu vladali su autokratski,
i nosili titulu Devaraja ili Boži kralj. Kraljevstvo je dobilo ime Ayutthaya, a nama je poznatije pod imenom Siam. U 1351. godine na sjecištu triju rijeka Pasak, Loburi i Chao Phraya pod vodstvom legendarnog kralja Phya U Tonga izgrađuju svoje novo središte, grad Ayutthaya. Ime dobiva po svetom gradu Ayodhya iz indijskog epa Ramayana. Kraljevstva Sukhothai i Ayutthaya borila su se za prevlast, a pobjedu je odnijelo premoćnije kraljevstvo Ayutthaya. Nakon pobjede nad Sukhothaijem, kraljevstvo napreduje i širi se na područja južno od Nakhon Si Thammarata i istočno sve do Kambodže. Krajem 14. stoljeća prodire u Khmerski imperij Angkor, te ga 1432. godine i preuzima. Khmeri su tada napustili grad i pobjegli dalje na jug, u Phnom Penh. Od Khmera taj preuzimaju utjecaje na zakone, jezik i kulturu. Unutar kompleksa hrama nalazi se i prekrasni ležeći Buda, spomen duhovnom uzletu Theravada budizma. U Theravadi ne postoji ni jedno uzvišeno biće, niti viša sila, a ne postoje ni svećenici, već samo monasi, koji se ne mole, već meditiraju pred Budinom statuom. Sam naziv Buda nije ime, nego titula, i znači probuđen ili prosvjetljen. Buda nije bog, već čovjek koji je pronašao pravi put do spoznaje, prosvjetljenja i pokazao ga ljudima. Povijesni Buda je rođen kao Siddhartha Gautama oko 563. godine prije nove ere, u Lumpiniju, području sjeverne Indije, kao kraljević, a umro je u dobi od 80 godina, nakon što je 45 godina, zajedno sa svojim učenicima, širio svoj nauk. Kipovi Bude u ležećem položaju prikazuju ga u trenutku smrti, odnosno ugasnuća ili nirvane. Njegovo su tijelo sljedbenici spalili, a pepeo i ostaci kostiju postali su relikvije. Spominje se broj čak preko 80.000 relikvija. Unutrašnji napredak Ayutthaya je snažan, a prekidaju ga i narušavaju samo Burmanci, koji u nekoliko navrata napadaju kraljevstvo. 1569. godine burmanski kralj Bajin Naung je konačno, po prvi put u povijesti, nakratko uspio u tome, pa Ayutthaya sljedećih 15 godina postaje vazalna država Burmanskog kraljevstva. Slobodu narodu Thai vraća princ Naresuan Veliki, koji ponovno uspostavlja suverenitet Thaija i polaže temelje zlatnom dobu u kojem je kraljevstvo Ayutthaya bilo moćnije i prosperitetnije nego ikad. Grade se novi hramovi, razvijaju zakoni, podupire se umjetnost. Trgovina cvjeta, a kraljevstvo Ayutthaya ulazi u razdoblje blagostanja i napretka. No to silno bogatstvo nije moglo proći nezapaženo, te izazivalo i poticalo pohlepu kod susjeda. Najopasniji neprijatelj tijekom cijele povijesti bilo je Burmansko kraljevstvo Hong Savadi. Nakon 150 godina relativnog mira u burmanskoj prijestolnici Avi, na vlast je došla nova dinastija. Odlučili su pokrenuti dotad najveću vojnu kampanju s ciljem osvajanja i potpunog uništenja Ayutthaya. U tu svrhu mobiliziraju tri velike vojske i kreću u ratni pohod. U 1765. Burmanci dolaze pred Ayutthaya i po drugi put je napadaju. To je bio dotad neviđeni sraz. S jedne strane moćno kraljevstvo, a s druge strane tri burmanske vojske. Opsada grada trajeće dvije godine. Zanimljiva je priča kako je kralj Ayutthaya bio toliko siguran u snagu i nepobjedivost da nije dozvoljavao pucanje iz topova u vrijeme dok spava. Greška koja ga je koštala kraljevstva
i glave. Nakon 14 mjeseci velike opsade, 1767. godine, grad pada, te u njega ulazi Burmanska armada. Opsadu grada ipak je u jednom trenutku uspio probiti general Taksin, te se s dijelom vojske povući na istok. Nakon pada grada, započela je dotad neviđena orgija pobjedničke vojske. Počela je sistematska pljačka, u kojoj je nastradala i većina zapisa pisanih na palminom lišću. Oni su poslužili Burmancima kao potpala za taljenje zlata s budinih kipova. Prema predanjima, više od 90.000 ljudi odvedeno je u ropstvo. General Taksin se nakon 7 mjeseci pobjedonosno vraća, pobjeđuje Burmance i protjeruje ih iz Ajutaje, a nakon nekoliko godina i iz cijelog kraljevstva. Kad su se Burmanci povukli, za sobom su ostavili opustošenu zemlju. Taksin se odlučuje za novi početak i gradi prijestolnicu 80 km južnije, na obali rijeke Chao Phraya. Njegov nasljednik, Rama I, 1782. seli glavni grad na suprotnu stranu rijeke, radi lakše obrane, te utemeljuje i danas vladajuću dinastiju Chakri. Grad nazivaju Krung Tep Maha Nakorn Bovorn Ratana Kosin Mahintar Ayudhya Amaha Dilok Pop Nopa Ratana Raitani Burirom Udom Rainives Mahasat Arn Amorn Pimarn Avatar Satit Sakatija Visanukam, što bi u doslovnom prijevodu značilo veliki grad anđela, spremište božanskih dragulja, velika nepobjediva zemlja, veličanstveno i istaknuto kraljevstvo, kraljevski grad 9 plemenitih dragulja, kraljevsko boravište, božansko utočište i mjesto gdje žive reinkarnirane duše. Skraćeno Krung Tep ili grad anđela. Nama je taj grad poznati po imenu Bangkok. To ime dolazi od malog ribarskog naselja, koje se nalazilo na području na kojemu se počeo uzdizati kraljevski grad. Naselje, Ban, bilo je puno drveća makok, to jest divljih maslina, te otud ime, naselje divljih maslina, Ban Makok, ili skraćeno Bangkok. Grad je imao jednu posebnost, nije imao izražene trgove, što je Europljanima bilo prilično zbunjujuće za orijentaciju. U starom dijelu grada po imenu Ratana Kosin smješten je paviljon u kojemu se nalazi stup, kojim je u 6 sati i 45 minuta ujutro 21. travnja 1782. i simbolično označen točan datum osnutka grada. U paviljonu se nalaze dva stupa. Viši, zvan Drvo pobjede, donesen je iz Ajutaje, kao simbol sljedništva i povezanosti drugog i trećeg kraljevstva, a niži je sam utemeljiteljski stup. Vrijeme osnutka Bangkoka odredili su kraljevi astrolozi kao najpogodniji za prosperitetnu budućnost grada. Inače, svi tajlandski gradovi imaju osnivačke stupove, koji na neki način predstavljaju svojevrsno prebivalište gradskih duhova zaštitnika. Stupovi imaju i svoju vrlo praktičnu upotrebu. Naime, sve udaljenosti od Bangkoka mjere se od utemeljiteljskog gradskog stupa. Velika palača okružena je religioznim građevinama, koje su pozlačene i oslikane motivima iz epa Ramajana. Prolaze koji vode iz jednog u drugo dvorište čuvaju veliki demoni Yakshasi. Thank you.
Palača je podignuta kao vatromet blještavila i raskoši. Svi detalji u palači izvedeni su filigranskom preciznošću i daju do znanja da nešto slično na svijetu jednostavno ne postoji. Unutar palače nalazi se i kraljevski hram, svetište kraljevske obitelji, koji se smatra vjerskim srcem Tajlanda. U njemu se čuva tajanstveni smaragdni Buda, skulptura iz jednog komada žada. Ne zna se tko ga je i kada napravio, niti odakle potječe. Smije ga dodirnuti samo kralj, koji ga oblači u zlatne odore, koje odgovaraju određenom dobu godine. Mural na unutarnjem zidu hrama dug je 100 metara i prikazuje bojeve životinskih vladara i borbe s bogovima. Najstariji gradski hram Wat Po poznat je kao mjesto s koje kreću začeci tradicionalne tajlandske masaže. Vještina je nastala iz vojnih potreba. Naime, zbog čestih i napornih bitaka bilo je nužno potrebno umornu vojsku brzo osposobiti za nove napore. Tako se kroz stoljeća iznjedrila tajlandska masaža. Hram i okolne zgrade proširivani su i nadograđivani više puta, a kralj Rama III. 1832. godine pretvara hram u javni obrazovni centar i time na neki način otvara prvo sveučilište u zemlji. Rama III. Također daje izraditi i velikoga ležećeg budu, smještenog u paviljonu jedva dovoljnom za njegovu nevjerojatnu veličinu. Cjelokupni je hram dom za više od 1000 prikaza Bude. Konstrukcija same statue izvedena je od cigle, modelirana u gipsu, a završni je sloj izveden u čistoj pozlati. Ovaj kip Bude najveći je i najveličanstveniji na cijelom Tajlandu. Monumentalnost i umjetničku ljepotu kipa povećavaju i prikazi na Budinim stopalima. To su laksane, 108 sretnih znakova značajnih za pravog Budu, koje su izvedene filigranskom preciznošću u sedefu, te su jasne smjernice sljedbenicima budizma. Četrdeset šest metara dug i 15 metara visok lik Bude u ležećem položaju zapravo predstavlja njegov odlazak u nirvanu, a sretnike koji ga mogu vidjeti ostavlja bez daha. Grandiozni kipovi Bude rezultat su iskrene predanosti Budi, kao najviše vrijednosti. Osim božanske, za Tajlanđane postoji još jedna velika ovozemaljska vrijednost, a to je njihova kraljevska obitelj, na čelu sa samim kraljem. On je izuzetno cijenjena osoba, a obitava u palači koja monumentalnošću ne zaostaje za ostalim zdanjima podignutima u čast samoga Bude. Za njegovu sigurnost brine se osobna garda. Cijeli kompleks palače predstavlja ikonu sijamske snage i nezavisnosti.
Moderni Bangkok živi na ulicama, na kojima se kupuje i prodaje gotovo sve što se može zamisliti, pa čak i zubne proteze. Najpoznatija tržnica u gradu je Jatu Jak, koja je omiljeno odredište kako Tajlanđana, tako i turista. Tržnica je velika i podijeljena u više zona, od kojih je najzanimljivija ona u kojoj se nalaze rukotvorine i mini restorani. Nevjerojatan izbor suvenira i umjetnina, izuzetno povoljne cijene, ali u zavrelo ozračje jednostavno magnetski privlače svakoga da se prepusti čarima trgovine. Ovdje je moguće naći praktično sve, od izuzetno vrijednih antikviteta pa sve do jeftinih kineskih kopija. Na sasvim suprotnoj strani grada nalazi se hram Wat Trai Myit. Čuven je po dvije stvari, zlatnim listićima koje Tajlanđani za sreću stavljaju na kipove Bude, te po velikome zlatnom Budi. Vrlo zanimljiva priča govori da je tijekom prošlosti Budin kip bio prekriven debelim slojem cementa kako bi ga se zaštitilo od pljačke. Cementna je maska bila tako dobro izrađena da je s vremenom zaboravljeno od čega je napravljen. Kada je kip 1955. godine premještan na današnju lokaciju, jedan je komadić cementa sa maske otpao i otkrio nevjerojatnu tajnu. Star 700 godina, visok 3 metra, napravljen od 5,5 tona čistog zlata, vrijednosti više od 20 milijuna američkih dolara, predstavlja najznačajniju relikviju iz razdoblja kraljevine Sukhothai. Bangkok je mjesto vatrometa boja, mirisa i osjećaja. Grad prepun neke divlje energije, a opet megalopolis s više od 10 milijuna stanovnika, koji je nevjerojatno uzburkan i nikad ne spava. Grad koji je istovremeno deluks i orijentalno jednostavan. Možda ga zato u posljednje vrijeme nazivaju novim nadimkom. Big Mango. Od četvrti etničkih skupina najživopisnija je kineska. Četvrtoko ulica Yao Varad i Sampeng, nekad financijski centar Bangkoka, danas je središte kineske četvrti. Velika rijeka Chao Phraya i njezini bezbrojni kanali nekada su predstavljali autoput i povezne ceste Bangkoka. Grad u punom smislu riječi živi s rijekom. Hoteli, neboderi i sva ostala zdanja natiskana su tik uz obalu. Bangkok je započeo svoj život kao grad kuće na vodi. Francuski istraživač Henri Mouhot zapisao je 1864. da je Bangkok, nakon što je zamijenio Ajutaju kao glavni grad, nova Venecija istoka. Sličnosti između Bangkoka i Venecije sežu i do predviđanja njihove budućnosti. Postoji naime realna opasnost da oba dva grada jednostavno potonu.
Bangkok čak i brže tone od Venecije, brzinom od 2 cm na godinu. Tek krajem 19. stoljeća kralj Rama V. počeo je intenzivno ulagati u izgradnju mostova i cesta. Grad je izgrađen na nestabilnu terenu, a njegov veći dio nalazi se na razini ispod mora, tako da su poplave dugo bile učestala pojava. Danas gužvu na rijeci stvaraju turistički te brodovi javnog gradskog prometa, a okolni kanali ostali su tek kao podsjetnik na neki mirniji i ugodniji Bangkok. Jedno od ishodišta kulture naroda Taj i njihova kraljevstva bila je civilizacija starih Kmera. Njihovo se središte nalazilo u Angkor Watu, za to vrijeme veličanstvenome gradu. Prostorno je taj megalopolis bio smješten na teritoriju današnje Kambodže, nešto manje od 200 km od granice s Tajlandom. Angkor je nastao naseljavanjem Kmera oko središnje hrama, pa mu otuda i ime. Riječ Angkor znači grad, dok je Wat riječ za hram. Područje na kojemu se nalazio zapravo je monumentalni kompleks većih i manjih hramova. Do danas ih je otkriveno više od 1000. Sam središnji kompleks hrama zauzima površinu od 2 kvadratna kilometra i kao takav predstavlja najveću vjersku građevinu na svijetu. Na sredini kompleksa nalazi se 5 tornjeva, oblikovanih kao 5 lotusovih cvjetova, koji predstavljaju 5 planina, a čine središnji hram koji simbolizira planinu Meru, planinu bogova. Opkopi ispunjeni vodom simboliziraju ocean, što zajedno s hramskim kompleksom čini idealističku sliku svemira. U 11. stoljeću kralj Yasovarman gradi brojne sustave navodnjavanja i umjetnih jezera, što je omogućilo seljacima uzgoj i do 3 žetve riže godišnje. Tako je zemlja uz Kinu postala najvažnija azijska sila, a Kmeri su mogli graditi velike gradove i ogromne hramske komplekse. Angkor Wat je najvažniji i najveći hramski kompleks kambođanske regije Angkor, u kojoj je do danas ponovno otkriveno više od 1000 hramova. Gradnja hrama počela je u vrijeme kralja Surjavarmana II. Koji je vladao od 1113. do 1150. godine, a hram je izgrađen kao kraljevski državni hram posvećen bogu Višnu. Zašto Višnu? Vladari Kmera smatrali su se božanskim vladarima. Svaki kralj gradio je vlastiti hram, posvećen jednom božanstvu. Time je kralj svojim hramom bio istovremeno utjelovljenje određenog boga, s kojim se nakon smrti trebao sjediniti. Surjavarman II. Je vjerovao kako će se nakon smrti sjediniti s bogom Višnuom, te da će kao takav nastaviti prebivati u velebnom kamenom hramu koji je dao izgraditi. Izbor materijala također je ukazivao na kraljevu božansku ambiciju. Naime, samo bogovi su imali privilegiju da im kuće budu sagrađene u kamenu, dok su ljudi živjeli u drvenim zdanjima, koja su do danas naravno nestala. Mnogi zidovi hrama ukrašeni su figurama plesačica, zvanima apsarama, od kojih svaka ima svoja vlastita obilježja, tako da međusobno nisu slične. Originalno ime hrama ili kompleksa hramova ne zna se, a sadašnje ime nastalo je u 16. stoljeću i znači gradski hram. Prvotno je to bio hinduistički hram, ali je tijekom 14. ili 15. stoljeća promijenjen u budistički, kakav je ostao i do današnjih dana. Grad je imao i svoj sustav navodnjavanja, koji je i bio izvor njegovog prestiža i snage.
To je temeljno bila povezana urbana mreža, 10 puta veća od bilo koje dosad otkrivene u antičkome svijetu. Postoje teze da je ta složena struktura zapravo i bila razlog propasti grada, da se naglim rastom stanovništva koji nije pratio razvoj strukture upravo ovdje dogodio prvi ekološki Armagedon, koji danas prijeti mnogim svjetskim megalopolisima. No za tu tezu još uvijek nema dovoljno dokaza. Jedno je sigurno, grad je u vrijeme svog procvata bio svojevrsni centar svijeta. Angkor Wat je odličan primjer klasičnog stila kmerske arhitekture. U 12. stoljeću kmerski arhitekti postali su vješti u korištenju pješčara kao novograđevnog materijala koji je korišten pri gradnji ovoga hrama. To je jedinstvena kombinacija hrama planine i kasnijih čola hramova iz Tamil Nadua u Indiji. Objekti su sastavljeni od umjetnički obrađenog pješčenjaka. Hramski kompleks opasavaju vanjski zidovi dugi 1025 metara, oslikani u budističkom duhu. Sami zidovi simboliziraju planinske lance koji brane grad. Još i danas budistički monasi, među kojima su i žene, dolaze na ostatke hrama kako bi u promišljanju budizma pronašli put za dosezanje nirvane. Hramu se moglo pristupiti samo preko kanala, što je povijesno gledano funkcioniralo i kao zaštita, sprečavajući napade iz džungle. Unutar zidina nalazili su se grad i kraljevska palača. Ove velike građevine prilično su oštećene. To su posljedice brojnih pljački Sijamaca u 15. stoljeću, ali i vremenskih uvjeta te bujnog rasta okolne prašume. Dodatni razlog propadanju hramova bio je i prelazak Mera na budizam tijekom 13. stoljeća, kada je princip božanskih vladara prestao postojati. To su bili tektonski poremećaj koji su doveli do urušavanja društva. Propast grada počela je nakon što su brojni radnici počeli odbijati robovski rad za svoje vladare. Tada su sustavi za navodnjavanje počeli presušivati, a velebne građevine lagano propadati. Nakon stotinja godina kolaps je bio potpun. Kolaps grada, ali ne i njegove baštine. Duh civilizacije Angkora preselio se sjevernije u kraljevstvo Sukhothaija, a kasnije Ayutthaje. No i danas su ostaci ovog grada toliko impozantni da nepobitno dokazuju svu veličinu i grandioznost stare kmerske civilizacije, koja je bila jedna od polaznih točaka uspona taj kraljestava Sukhothaija i Ayutthaje. ฉันนั้นพูดรอหรือไม่ชัด
กระดูกเย็นก็ไม่ค่อยถนัดมันทำให้ฉันอึดอัดใจ